Poštovani mediji, dobro jutro iz Hrvatskog sabora. Danas će mnogi ovaj dan iskoristiti za šalu, no vjerojatno hrvatskim građanima, hrvatskim poduzetnicima nije do šale, jer sa današnjim danom očekuju neizvjesnost, novu neizvjesnost, očekuju poskupljenja. Mi smo eto danas ovdje pred vas došli zato da ukažemo na neke nelogičnosti koje se događaju u Hrvatskoj, da ukažemo na to da u godini dana koja slijedi sa smanjenjem PDV-a na energetiku od vlade očekujemo dodatne mjere koje će osnažiti hrvatsko gospodarstvo, dodatne mjere koje će omogućiti da hrvatski građani sa svojim prihodima mogu normalno živjeti u ovoj zemlji, da ju ne moraju napuštati i da jednostavno ne moraju obilaziti trgovine i trgovinske lance i tražiti gdje je ulje ili šećer za kunu ili 50 lipa jeftinije. Nažalost, danas iz medija slušamo upravo takve preporuke vlade Republike Hrvatske da građani sami potraže gdje su namirnice najjeftinije, da sami istražuju koji su trgovački lanci učinili pojeftinjenja s obzirom na smanjenje PDV-a. Mi u Klubu Socijaldemokrata smatramo da bi vlada trebala imati neke kontrolne ili nadgledne mehanizme kojima bi zapravo pokušala dovesti do toga da one mjere koje je zacrtala i sa kojima želimo pomoć hrvatskim građanima uistinu budu i provedene u Republici Hrvatskoj. No, mi kao socijaldemokrati ne samo da imamo tu svijest da želimo boljitak građana u Republici Hrvatskoj, mi imamo i svijest o održivosti naše zemlje. Stoga bismo sa ovoga mjesta danas željeli poručiti našem premijeru i našoj vladi da iskoristi situaciju u kojoj se nalazi, da u rekonstrukciji u koju kreće nađe još jedno mjesto za ministarstvo tranzicije. Jer mislimo da ako Hrvatska želi postati zemlja samodostatna što se tiče i hrane i energije, treba djelovati sada. Tražimo hitnu tranziciju na obnovljive izvore energije, tražimo da se omogući hrvatskim građanima i hrvatskim poduzetnicima da kroz smanjenje PDV-a, upravo ono što smo kao klub predlagali kada je bila rasprava o smanjenju PDV-a, na sve proizvode za proizvodnju električne energije u domaćinstvima omogući samo održivost domaćinstava u sljedećih nekoliko godina. Samo na taj način hrvatske građane izvući ćemo iz neizvjesnosti koja slijedi. Vaučeri i ono što je hrvatska vlada učinila bit će privremene mjere. Privremene mjere kojima će se gasiti požar. Nama treba dugoročno rješenje za Hrvatsku. Mi ta rješenja imamo, a ako ih je neko spreman preuzeti u ovom trenutku, jer hrvatski građani ne mogu čekati, mi smo ih spremni javno podijeliti. Ali najbolje bi bilo da građani izađu na izbore, da izaberu novu vladu koja neće kalkulirati, novu vladu koja će ponuditi rješenja i koja neće nuditi mjere na određeno vrijeme, već za uistinu trajni boljitak hrvatskih građana. O tome što slijede kao problemi u poljoprivredi, u proizvodnji, u gospodarstvu, u tržišnom natjecanju, ali i u ribarstvu, govorit će moji kolege iz kluba Domagoj Hajduković, Matko Kuzmanić i Željko Pavić.